čitanje poslanice svetoga Pavla, apostola Efežanima. E, jel možemo bez tih Efežana? Mislim, takva je procedura. A nama se malo žuri. A dobro onda, kad vam se žuri, jeli? A gdje vi obavljate te svoje, mislim, bračne dužnosti to? Pa ovisi gdje nam dođe, ali obično obavimo tu gdje nam dođe. Odlično. Odlično, gdje vam dođe, dobro. Neka vam ova voda bude spomen krštenja i neka vas podsjeti na Isusa Krista. Dobro, to ne morate baš sad svaki centimetar, ne? Oprosti, vi i dalje radite na djetetu. Da, radimo. Onda dopustite da to napravimo onako kako treba, pa da možete opušteno, jeli, gdje god vam dođe. Krist nas je otkupio svojom mukom i uskrsnućem. Vjerom u njega imamo dar neprestane milosti i blagoslova.